Možete li samo malo jasnije ovu strategiju kreiranja novih radnih mjesta? Što ona točno podrazumijeva? Strategija kreiranja novih radnih mjesta nakon politike očuvanja radnih mjesta znači stvaranje preduvjeta za upravo ovo što se već pokazuje. Hrvatska danas ima nakon krize 56.000 osiguranika više, znači da toliko ljudi radi više nego što ih je radilo prošle godine. To znači da želimo nastaviti sa ovim trendom kojeg smo zabilježili u pojedinim sektorima, pa to su sektori građevinarstva, sektor IT sektor, odnosno IT sektor, prerađivačka industrija, djelatnosti pružanja smještaja, dakle želimo da se ekonomija intenzivira, da nastavi ulaganja. Mi smo sada u završnim fazama, doslovno danima, konzultacija sa Europskom komisijom oko odobravanja nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Vodite računa da smo osigurali skoro 25 milijardi eura za iduće desetljeće, što kroz višegodišnji financijski okvir, što kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti, da kada Ursula von der Leyen dođe u Zagreb, da će nam donijeti prijedlog komisije da se odobri naš plan, to znači besplatnih, bespovratnih 6,3 milijarde eura za projekte po svim onim komponentama koje smo imali, koja će onda sigurno ta ulaganja, ti projekti i reforme generirati radna mjesta. Pa ne znam, ja se toplo nadam da vi ne nastupate tu ulozi njegove glasnogovornice. Jer ja iz ovog što ste vi sad rekli, vi izgovarate pitanje koje on vama rekao da vi meni postavite. To točno? Ne. Nije? Nego što? Pa vi kažete da trebate vi mene pitati. Kako ćemo vas, to? Pitam vas za reakciju na to što je on rekao. Mm-hmm. Dobro. Dakle, ovako, ja se nadam da vi nećete biti njegova glasnogovornica, niti bilo ko od vas. Što se tiče rada pravosuđa, mislim na državno odvjetništvo, mislim na USKOK, mislim na policiju. Oni u mandatu naše prve i druge vlade rade neovisno, rade samostalno. Niko nema uvid u tajne izvide, za razliku od nekih vremena kad je on bio predsjednik vlade, što je sad govorio. I ostvaruju rezultate u borbi protiv korupcije. To je ono što je ključ i što je bit. Dakle, nema nedodirljivih, nema nijednog slučaja koji može ostati takav, a da ako za to ima osnovane sumnje, ne budu pokretani postupci. Dakle, to je ono što je bitno i to je jedino što je važno. To što on misli, a nije očito jedino, da on, ako istina ovo što ste vi u njegovo ime sada mene pitali, da je rekao da je to moglo biti i prije izbora, ali da nisu smjeli, nisu htjeli, ne znam što, to ne znam odakle takvi zaključci, dakle takve koncertacije pravosudnih tijela koje su neovisne i samostalne sa izvršnom vlašću, nema. Prema tome oni rade onda kada smatraju da su im vjerojatno predmeti dovoljno zreli da dođu u ovakve faze. To je važno za javnost da zna i da otklanjamo te teze o nekom utjecaju politike na pravosuđe, koja je jedna od omiljenih teza gospodina o kojem ste govorili, za kojeg ste se pretvorili u poluglasnu govornicu. Koji zapravo zagovara ulazak Srbije u Uniju. Dobro, dakle, to je doprinos mađarske vlade, konferencije o budućnosti Europe. Vi znate da je ta konferencija trebala početi još za vrijeme našeg predsjedanja, ali su dvije, tri države članice sporile neke institucionalne okvire i reference za cijeli proces, pa je, nažalost, to sve skupa krenulo tek sada oko dana Europe ove godine. Dakle, Mađarska ima nešto drukčiji pogled na evropsku arhitekturu nego što ima Hrvatska. I činjenica da Orban objavljuje ove oglase u dnevnim listovima niza zemalja Europske unije, nije Hrvatska tu jedina, to je u drugim zemljama, on nastoji predstaviti na svoj način svoju poziciju. Mi se sa njim oko niza tema ne slažemo. Što se tiče proširenja, mislim da je tu već Ministarstvo vanjskih i europskih poslova dalo neko priopćenje. Dakle, on može favorizirati ovu vojnu državu, u konkretnom slučaju Srbiju. Mi smatramo da perspektivu proširenja imaju mnoge hrvatske susjedne zemlje i da u tom procesu ćemo i mi pomoći, ali uz uvjet da ispune kriterije. Dakle, to je što se tiče te teme. A što se tiče pitanja karaktera Unije, tješnije integracije, uloge nacionalnih država, dakle, Europska unija se stvara postupno, stvara se dogovorno, stvara se konsenzusom. Hrvatska je zemlja koja želi ući u dvije dublje integracije, danas smo o tome jako puno govorili, i o europodručju, i o šengenskom prostoru, smatramo da je za nas to korisno i dobro, jedna za unutarnju sigurnost, umjesto na Schengen, druga za dugoročnu monetarnu stabilnost, to je euro, vidjeli ste primjere drugih zemalja o kojima sam danas govorio, koliko su rasle plaće, dakle, prilike tri puta više rastu plaće nego što rastu cijene u zemljama koje su iz srednje i istočne Europe, koje su
usvajale euro kao svoju valutu. Tako da ćemo mi voditi raspravu, Dubravka Šuica, koja je naša predsjednica komisije, moderira cijeli proces. Ideja je da proces bude gotov tijekom francuskog predsjedanja idućih godinu dana i bit će prigoda da slušate stavove hrvatskih stručnjaka pa i vlade u ovoj konferenciji. Dakle, mandat predsjednika Vrhovnog suda, koliko meni poznato, ističe tijekom srpnja. Dakle, još je aktualni predsjednik Vrhovnog suda na svojoj dužnosti na kojoj je izabrao Hrvatski sabor prije 4 godine na prijedlog tadašnje predsjednice. Na vrijeme, sukladno novom zakonu o sudovima, Državno sudbeno vijeće je raspisalo javni poziv za izbor novoga predsjednika ili predsjednice Vrhovnog suda. To se sjećate. Onda je završio taj prvi javni poziv na način da se nekoliko ljudi javilo. Niko od tih ljudi prema mišljenju predsjednika Republike nije bio dovoljno dobar da ga predloži, pa je mimo javnog poziva, dakle ne poštujući pozitivni propis, to je zakon koji je donio Hrvatski sabor, predložio jednu kandidatu. Sjećate se to. Pa je onda iz Hrvatskog sabora dobio informaciju da se o tome neće glasati, jer je to mimo procedure koja je pozitivna, koja je na snazi. Pa ne znam sad točno u kojoj godini mandata, četvrto je čini mi se, mislim da je mandat 5 godina, da traje još jednu godinu, ovo je dakle nova okolnost, okolnost koja je nova i za vas i za nas, ona je nastupila jučer. Koliko ste uspjeli čuti, a čuli ste od Ministarstva kulture uopćenju što se događa u ovakvim situacijama, što je predviđeno, što će se događati, da to može se imenovati VD, pa se može imenovati, odnosno u jedno vrijeme osoba koja zamjenjuje u ovim okolnostima ravnatelja, sukladno njihovom statutu, a nakon toga će Hrvatski sabor izabrati nekog novog i sve će biti po propisima. Najvažnije je da je sve po propisima. Mislim da su to neobično. Neobične su okolnosti, ali to je isto demokracija. Što je? Ali vi ste sad sami nabrojali toliko tih koraka do izbora predsjednika ili predsjednice Vrhovnog suda, da se to čini stvarno napeto, važno. A onda kažu sve će biti u redu i sa DIP-om, nema veze što nema predsjednika. Dakle, na kraju ispada da se radi o potpuno jednoj nebitnoj funkciji. A toliko strke. Ja i dalje vas pitam, ne znam ko je taj koji generira koncept strke. Ja do sad to nisam gledao kao strahu. Pa događa se u našoj zemlji, ja to sad neću presuđivati jer bi mi mogli reći pa da događa neću, se neću pandemija, govorim. Događa se činjenica da imamo 1.300.000 doza cijepiva, da govorimo svaki dan 150 puta, ljudi molim vas cijepite se, možda je to mudro, korisno, pametno. Jel osjećate da je vlada tu podbacila? Apsolutno da nije.